Prije gotovo 108 godina iz pjevačkog društva Zvonimir proizlazi današnji put Mijat Stojanović. Njegov izvorni folklor i napjeve svoga mjesta. Muška pjevačka skupina sudionik je svih važnih manifestacija, organizator je a kapela županijske smotre folklora, Kad zapjevam tio pa veselo. Na ovogodišnjoj državnoj smotri a kapela pjevanja muška pjevačka skupina osvojila je zlatnu plaketu. A sada ćemo vidjeti kako se to pjeva u Babinoj Gredi. Gosti, pokažite kako lijepo pjevate.